Ljubav uvijek zaslužuje naše vrijeme. Mislim da za sve ostalo možemo naći vremena, ali za ljubav bismo uvijek trebali. Jer mene uvijek fascinira kako ljudi, ne znam, nađu vremena da ispeglaju svoj veš, a ne pronađu to isto vrijeme da ispeglaju svoje srce. A složit ćemo se da je srce mrvicu bitnije za osjećaj sreće. I kada kažem da trebamo naći vrijeme za ljubav, mislim na sve ljubavne odnose. Mislim i da trebamo naći vrijeme za ljubav prema djeci, prema prijateljima, prema Bogu, prema umjetnosti, prema prirodi, kućnim ljubimcima. Dakle, sve, svaka vrsta ljubavi uvijek zaslužuju biti slavljene. Jer znate što se događa ono kada nas neko, ne znam, zaustavi na cesti i pita kako ljubavni život? Ako jesmo u vezi, mi onda odgovaramo, ona ne znam, taj moj Mirko, Marko, onako me malo gnjavi, ali kakav je, takav je moj, ajde, šta ću s njim. A ako nismo u partnerskoj vezi, onda obično na to pitanje kako ljubavni život odgovaramo nikako. Što je meni tragično, jer tu ljubav možemo živjeti i u ostalim odnosima. Ili eventualno odgovaramo, nemam nekog posebnog, ali barem volim svoju djecu. Barem volim svoje prijatelje. I meni su te dvije riječi kada stoje jedna uz drugu, barem i volim, najtragičnija kombinacija u našem jeziku. Jer ljubav nikad ne zaslužuje biti ta neka ona kao utješna nagradica, kao barem volim svoje prijatelje. To tako ružno zvuči, tako omalovažavajuće za ljubav. Mislim da ljubav prema svima i prema svemu uvijek zaslužuje biti glavna nagrada. Nikad ne može biti utješna. I zato kad se probudimo ujutro prije nego što nam na glavu padnu ono te 6000 ideja o tome što sve moramo napraviti taj dan, sve obaveze, sve odgovornosti, mislim da je puno bolje, puno pametnije, puno plemenitije pitati se što danas mogu napraviti da živim ljubav. Kako se danas mogu približiti ljubavi? To su zapravo prava pitanja i želim vam svu sreću ovoga svijeta u traženju odgovora.